Stručni žiri i upravni odbor Humcroma dodjeljuju Goranu Kanišaju godišnju nagradu i priznanje Menadžer godine u kategoriji Mladi menadžer za osobni doprinos razvoju hrvatskog gospodarstva. Još kao student i inovator s brojnim nagradama, 22-godišnji Goran je 2005. zajedno s još dvojicom kolega osnovao tvrtku Mobilisis i od tada obavlja funkciju direktora. Zbog svoje strasti prema elektronici i novim tehnologijama, Mobilisis je uvijek bio vođen istraživanjem, inovacijama i novim tehnologijama. Novoosnovana tvrtka imala je globalne ambicije i potencijal, te je postala jedan od prvih uspješnih start-upova. Kao pionir u telematici, Goran je prije 15 godina krenuo putem razvoja IoT tehnologija koje su postale dio fokusa i vizije tvrtke. Goran je upravljao i nadzirao mnogobrojne razvojne projekte, čiji komercijalni volumen danas prelazi 5 milijuna eura. Tvrtka postaje jedan od vodećih partnera ICT usluga. HTA sklapa strateško partnerstvo s kompanijom SICK, razvija smart parking rješenja i kreće u smjeru nove industrijske revolucije 4.0. Danas je Mobilisis tvrtka s jedinstvenom platformom koja ujedinjuje različite tehnologije te razvija segment specijalizirane elektroničke opreme namijenjene prvenstveno M2M i IoT tržištu s preko 60 zaposlenika. Inicijativom, znanjima i sposobnostima tvrtka je provela 38 milijuna kuna vrijedan europski projekt. Mobilisis je time osigurao suvremeno opremljeni radni prostor na čijoj je izgradnji i opremanju Goran danonoćno radio. Goran je veliki čovjek, sposoban, snalažljiv, stručan na gotovo svim područjima u tvrtki, usmjeren na rezultate, pedantan, inicijator velikih inovativnih projekata, začetnik promjena na bolje s težnjom sve većoj kvaliteti, uvijek spreman na razgovor i suradnju, opuštenu radnu atmosferu, humor, glazbu i dobru zabavu.